Za ovu godinu berba plodova u voćnjacima je završila, ali sav posao nije gotov. Kako bi nasad održali zdravim, potrebni su jesenski radovi koji počinju održavanjem trave, malčiranjem te košnjom izdanaka iz tla. Nakon toga, znači kad već počinje lagano ulaziti u fazu mirovanja, moramo skinuti mumije koje su ostale, znači oni suhi plodovi koji su se prilijepili na granu da se ne bi širila monjelija. Znači moramo spriječiti, znači skinuti sve te plodove na zemlju da bi spriječili razvoj te bolesti. Kada je voćnjak u fazi mirovanja iz drveća otpadne lišće, preporučljivo je tretiranje stabala zaštitnim sredstvima. Jedno možemo reći dezinfekcijsko prskanje modrim uljem ili možemo nekakvim plavim sredstvom, znači bakarno sredstvo koje će spriječiti u biti ulazak patogena pod koru, znači i omogućit će na proljeće da imamo manje razvoj bolesti. Jedna od glavnih jesenskih radnji u voćnjaku je gnojidba, kojom biljci osiguravamo dovoljnu zalihu hranjivih sastojaka. To uglavnom radimo deponatorima, znači pod samu zemlju, znači ulagačima. Uglavnom se dodaje fosforikali, manje dušika, zato što dušik će se tijekom zimskih mjeseci isprati. To su kombinacije sa manje dušika, više fosforikalija, 0, 20, 35, 20, 37, 20, 30, znači na taj način možemo formirati našu gnojidbu. U gnojivo se može dodati i sredstvo koje sadrži bor. Spomenuti kemijski element poboljšava proljetnu oplodnju voćki. Količina dodatnih hranjivih sredstava određuje se prema sezonskom urodu. Ako je plodova bilo iznad prosjeka, i gnojidba mora biti obilnija. Prošle godine imali smo velikih problema, znači u voćnjacima glede kasnog proljetnog mraza, glede snijega koji je kasno pao, i znači imali smo poprilično smanjen prinos. Zbog toga možemo reći da biljka nije potrošila maksimalne količine hranjiva koje smo joj dodali. Samim time vidimo recimo i po ovim voćkama da su vodopije, da su grane, znači poprilično jake. Tako su neke voćke većinu energije dobivene gnojivom umjesto za plod pretvorile u drvnu masu. Iz toga možemo vidjeti znači kakav je bio i rod ove godine, a isto tako znači kao što smo rekli i planirati gnojidbu za sljedeću godinu. Preporučljivo je i krečenje stabala kombinacijom vapna, sumpora i soli. Radi se zbog toga da u jakim zimama ne bi došlo do pretjeranog zagrijavanja kore. U tom slučaju sa jedne strane je kora maltene smrznuta i ne može se širiti, a sa druge strane znači je popustila pod utjecajem sunčevog svjetla i tu dolazi do pucanja. U nekim voćnjacima potrebno je i prorahljivanje tla. To je u biti postupak kojim ćemo mi kultivatorom prolaziti možda svaki drugi red i malo nadići zemlju, jer svako zbijanje jednostavno i korijen treba zraka isto tako kao i nadzemni dio. Imamo znači bolje vodozračne odnose. Ako radimo tako prorahljivanje, ne smijemo raditi svaki red. Znači, ako radimo prorahljivanje u jednom međuredu, mi ćemo potrgati dio žila od te voćke i onda jednostavno moramo ostaviti drugu stranu netaknutu da bi ona iduću godinu preživjela. Voćari koji ne obave jesensku zaštitu morat će ju u većoj mjeri primijeniti sljedeće godine, posebno ako je bilo duljih kišnih razdoblja. Sve ovisi o tome koliko će biti sunca, koliko će biti padalina, kako će one biti raspoređene, ali znači dobro je odraditi zaštitu u fazi mirovanja, jer onda možemo ići sa jačim sredstvima, možemo ići sa jačim dozama, ne šteti toliko voćki, ne šteti listu, ne šteti plodu. Imamo dovoljno vremena da prođu sve karence koje su potrebne za to zaštitno sredstvo, a kad dođemo već u fazu nekakvu rasta razvoja ploda, da ne kažem zriobe, onda je sve to poprilično ograničeno. Datum zaštitnog prskanja ne može se točno odrediti. Potrebno je pratiti vegetaciju i ponašanje same voćke.